Tijelo i krv Tvoga ljubljenoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista. Dan prije nego će podnijeti muku, on uze kruh u svoje svete i časne ruke, podiže oči prema nebu. Isto tako, pošto su večerali, uze i ovaj slavni kalež u svoje svete i časne ruke, jednako riječima blagoslova dade tebi hvalu i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navješamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, mi sluge Tvoje i Tvoj sveti pokut, slaveći spomenu blažene muke Krista, Tvoga Sina, našega Gospodina, njegova uskrsnuća od mrtvih i uzaštašća u nebesku slavu. Prinosimo preslavno Tvojem veličanstvu od svega što si nam dao i darovao. Žrtvu čistu, žrtvu svetu, žrtvu savršenu, sveti kruh života i kalež vječnoga spasenja. Molimo te, pogledaj milostu i prijazno na ove prinose. I neka ti omile, kao što ti omileše darovi sluge tvog Abela pravednoga i žrtva Abrahama praoca naše vjere. I ona što ti je prinese veliki svećenik tvoj Melkizedek, sveta žrtva, čisti prinos. Ponizno te molimo, svemogući Bože, da ruke svetoga anđela Tvoga prenesu ovo na Tvoj nebeski žrtvenik, pred Tvoje božansko veličanstvo, te se svi koji primimo presveto tijelo i krv Tvoga Sina kao pričesnici ove žrtve. Na koje s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru Tvoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, i živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama, i družite mir jednim drugima. Jaganče Božji, koji uzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božjega, onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su poslani na pozbu jagančeva. Gospodine, nisam dostojan da umiješ, Otko moj, nego samo reći riječ, odradit će duša moja.